Na riječku tržnicu stigle prve šparoge. Za svežanj treba izdvojiti i do 8 eura. Uoči Međunarodnog dana žena u Delnicama održan panel Žene od A do Z, Goranke u fokusu. Grad Kastav dodijelio nagrade i priznanja istaknutim sportašima. Atletičar Josip Meštrić i karatistica Neva Zorić, sportski laureati za 2023. Riječki Zajc najavio središnji koncert sezone. Simfonijski orkestar 11. ožujka izvodi tri svjetska klasika, Lisinskog, Mendelsona i Lutoslavskog. Sutra na Kvarneru pretežno oblačno, ponegdje uz dulja sunčana razdoblja, bura u slabljenju i okretanju na jugo. Počele su šparoge kao vjesnici proljeća, ali i dobrog zdravlja. Nema zdravijeg povrća. Od šparoge? Od šparoge. Ja i sam berem. Šparogu treba voljeti, šparogu treba znam brati. Jeste primijetili šparoge? Da, i vidio sam im i cijene. Skupo? Da. Pa sve je skupo, sunce moje, sve je skupo. Šparoge tako nikad nisu bile skuplje. Iako im je cijena visoka, na riječkoj placi ističu da vrijede jer je njihovo branje mukotrpan posao. Počele su, da. Da. Ljudi kupuju? Pa slabo je, ljudi nemaju novaca. Neko kupi ko zaželi malo i tako. 8 euro, 4 euro, ovo je 6 euro, vi kako lijepi mac. A neko ko poželi malo kupi. 40 eura kilo. I 35 kad moraš. Danas smo ih zatekli na nekoliko štandova. I dok je većina stigla iz Dalmacije, beru se već i na Kvarneru. Medveja moščenička draga. Znači, koliko ste već kilometara napravili? Puno, ne znam. Puno. Sad ih je malo, sad je kiša toplo pa će one odjednom krenuti i onda će biti toga više. A sad ih je malo, sad puno kilometara pređeš da nađeš. Šparuge. Teško je brati, saka počmu izvinje i sve bit će svašta. I medvedi su se pojavili, jesu vidjeli. Dakle, tko ne želi trošiti novac na kupnju, može i samu berbu na svježi zrak, jer njihove nutritivne vrijednosti opravdavaju trud i novac. U potpunosti. Znači, šparuge nam predstavljaju visoko vrijedan izvor nutrijenata, a isto tako i nekih sastojaka koji poboljšavaju zdravlje, odnosno olakšavaju ove zimske malo teške dane kada trebamo se malo očistiti i napuniti energijom. Ovu zdravu namirnicu stručnjaci preporučuju svima. Šparoge najbolje doprinose srčano-žilnom sustavu, probavnom sustavu, a isto tako i urološkom sustavu jer potiču na mokrenje i izbacivanje sve onih neželjenih sastojaka koje trebamo inače izbaciti. Uz bok šparogi ide i medvjeđi luk i po cijeni i po zdravlju. Kad medo se probudi, onda najprije se najde ovoga i onda očisti organizam i dalje. Stvarno je zdravi i dobar. Mjerica 2 eura je sad, kilo je 30, 20, 15. Kako ide prema višega, odmah cijena pada. Sad je 30 kilo. Bilo s jajima na salatu, na rižoto ili pak samo blanširane, šparoge su činjenica je jedna od najzdravijih namirnica. Najviše volim tvrdo jaja i oni na salatu. Tako i najviše volim, a ne kajganu napravim. Ne treba niti pretjerivati u njihovom prženju ili prekuhavanju, zapravo se i potiče da ih se, znači, nekako al dente priprema kako bi se, znači, iskoristili što više ti dobrobiti koje ima. Riječka placa danas je obilovala voćem i povrćem, stoga iskoristite ga. Ženske teme i mnoštvo inspirativnih priča i iskustava poznatih Goranki čulo se na panelu Žene od ambicije do zdravlja, koji je okupio brojne goste u prepunoj gradskoj vijećnici u Delnicama. Kako panel nosi naziv Žena od A do Z, od ambicije do zdravlja, i na današnjem smo panelu pričali o apsolutno svim temama. A najvažnije slovo od svih slova je slovo Ž, dakle Ž kao žena. Jako mi je drago da su panelistice hrabro ispričale i neke male tajne iz svojeg života i svojih karijera. Gradonačelnica Delnica istaknula je značaj i važnost ženske snage i dala odgovor na pitanje kako je biti žena u Gorskom kotaru.
Pa žena bilo gdje, naročito u Gorskom kotaru, je uvijek izazovno, jer kod nas postoje aktivnosti i poslovi koje možda u drugim dijelovima Republike Hrvatske ne postoje. Ali ono što bi trebalo istaknuti da biti žena uvijek dobro, jer smo mi snalažljive, vrijedne, marljive, znamo se dočekati na četiri noge kad nas bacaju neke nepredvidive situacije i volimo se boriti, volimo se snalaziti, to je dobro. U Gorskom kotaru djeluje udruga Žene za Gorski kotar koja okuplja Goranke s ciljem osnaživanja njihovog položaja u društvu i što aktivnijeg uključenja u lokalnu zajednicu. Imamo 20 članica, znači to su članice većinom iz Fužina, kako je bilo to prvo predstavljanje. Znači ono što ćemo mi sa udrugom raditi, primarno je da se žene sa područja Gorskog kotara, ali i šire sa preostalog brdsko-planinskog područja naše županije, povežu u mreže i da putem ove udruge dobiju podršku u poslovnom i privatnom životu. Broj poduzetnica u Gorskom kotaru je sve veći, no veliki je i broj izazova s kojima se one suočavaju. Mi smo još uvijek, znači, relativno veliko geografsko područje, znači, ljudi su dosta raštrkani na različita mjesta. Tako da, evo, to je jedan od izazova, jer zapravo za bilo kakvu suradnju ili za bilo šta gubimo mnogo vremena. Panel se održao u organizaciji Primorsko-goranske županije, Hrvatske udruge za odnose s javnošću i udruge Žene za Gorski kotar. Zamjenica župana istaknula je činjenicu kako od 12 županijskih upravnih odjela čak njih 8 vode žene. One su zaista vrlo poduzetne, vrlo uspješne i upravo zahvaljujući njihovom radu možemo reći da su ti odjeli vidljivi i da se u njima zaista ozbiljno radi. Za sve žene koje nisu bile u mogućnosti prisustvovati ovom panelu, pročelnica Ermina Duraj najavljuje za kraj godine i novi susret. Obećali smo sjajnim Gorankama da ćemo češće dolaziti u Gorski kotar i otvarati prilike da pričaju o sebi, o svemu onome lijepome i dobrome što rade, da pričaju u javnosti svoje inspirativne priče kako bi inspirirali druge. Mislim da ima još jako puno Goranki koje imaju što za reći o svemu onome što rade i kako rade. I male sredine pružaju puno, a upornost, ustrajnost i hrabrost uz sinergiju žena svih dobnih skupina i zvanja može stvoriti ono nešto više, poručeno je s panela. Grad Kastav uručio je nagrade sportašima i klubovima s najvećim sportskim postignućima u prošloj godini. Atletičar Josip Meštrić i karatistica Nevija Zorić sportski su laureati za 2023. godinu. Definitivno najveća nagrada koju sam do sada osvojila i jako mi je važno. Znači, definitivno veliko zadovoljstvo za dobiti. Ova nagrada puno znači, prvenstveno jer je velika motivacija za dalje i uvijek je lijepo vidjeti kad se trudi, rad i zalaganje cijeni. Najboljim sportskim kolektivom proglašen je tenis klub Kastav, članovi kojega iz godine u godinu nižu sve zapaženije rezultate. To je veliko priznanje za jedan naš mali klub, za naše takmičare. Htio bih se zahvaliti djeci takmičarima koji su postigli ove izvrsne rezultate, zbog kojih smo dobili nagradu. Koliko često trenirate? Svaki dan. Svaki dan. Svaki dan. Svaki dan. Svaki dan po sat i pol. Posebno priznanje uručeno je košarkaškom klubu Kastav. Život sportaša je onako malo drugačije od običnih ljudi. Uvijek su te vikendi, ljeta, turniri, natjecanja. I drago ti je kad te sredina u kojoj djeluješ i radiš prepozna. Priznanja su dobili i perspektivni sportaši koji treniraju u kastavskim sportskim klubovima. To mi jako puno znači s obzirom da sam tek malo, da jako malo treniram, tako da je ovo za mene jako lijepo. A jako mi puno znači, stvarno sam sretan. Čak 80% djece kastavske škole je član nekog sportskog kluba, iznio je gradonačelnik grada Kastva. Ja mislim da je svakom gradu drago da se zajednica bavi sportom, da su djeca vani na sportskim borilištima i da provode svoje vrijeme na taj zdrav način. Svjetla kastavske sportske pozornice bila su usmjerena i na Filipa Vinceljaka, prvaka Hrvatske u breakdance-u u kategoriji starije mladeži, kojega su njegovi sugrađani izabrali za Kastavca 2023. godine. To je jedna dobra jako baza za postizanje novih boljih rezultata, motivira me jako puno i stvarno se jako zahvaljujem svima koji su glasali za mene. Puna dvorana Bočarskog doma Slavko Stanić mogla je potvrditi koliko građanima Kastva znači sport, a kastavski sportaši će zasigurno i 2023. nizati mnoge pobjedničke rezultate.
Pismo namjere potpisano je u prostorijama javne vatrogasne postrojbe Pula, koja se, kao što znamo, nalazi u samom centru grada, a koja će se izgradnjom regionalnog centra izmjestiti sa te pozicije. Naime, regionalni centar će na jednom mjestu objediniti sve žurne službe. Tamo će se nalaziti javna vatrogasna postrojba Pula, vatrogasna zajednica Istarske županije sa službom civilne zaštite, nastavni zavod za hitnu medicinu Istarske županije sa ispostavom Pula, društvo Crvenog križa Istarske županije, Hrvatska gorska služba spašavanja, stanica Istra i inspekcija vatrogastva Hrvatske vatrogasne zajednice. Mi ćemo biti potpora iznosu 70%, no 70% vis-a-vi pripreme dokumentacije za budući regionalni centar za zaštitu koja će biti na našoj zaobilaznici. Mi smo kao grad donirali zemljište i 70% ćemo dakle sufinancirati dokumentaciju. Županija 30%, je dakle jedna zajednička inicijativa i ideja gdje će na jednom mjestu zapravo biti cijeli jedan centar vis-a-vi i Crvenog križa i nastavnog zavoda i vatrogasaca i tako dalje. A ovaj prostor u centru grada će zapravo biti će se osloboditi za potrebe grada. U tom smjeru ćemo da li nekakva stambena politika, da li socijalna politika i tako dalje. O tome ćemo imati vremena promišljati, ali dobro je da smo krenuli naprijed i da evo vjerujem pro okončanju natječaja gdje će država pomoći u gotovo 100% iznosu sufinancirati i financirati gradnju tog centra. Mi ćemo kroz jedno kratko razdoblje dobiti jedan suvremeni centar, rekao bi primjer svima u Hrvatskoj i šire. Jedna dobra poruka da objedinimo sve službe na jednom mjestu koje će relativno brzo moći izaći na intervenciju, a ovaj prostor će ostati gradu za ono što ćemo mi sami promisliti da će biti. Dakle, mi smo se obvezali ovim pismom namjere isfinancirati projektnu dokumentaciju, nakon čega ide natječaj prema državi. Nakon odobrenja sredstava od strane države ići će javni poziv, dakle, za najpovoljnijeg ponuditelja. Ja duboko vjerujem da bi sav taj proces mogao biti okončan u roku od 24 mjeseca. Dakle, Istarska županija, normalno kad govorim grad Pula i Pulština, imaju odlično organizirane žurne službe. Znači, odlično sustav koji dugo godina funkcionira i organizacijski, kadrovski i tehnički. E sada, s ovim aktivnošću imamo namjeru sve to staviti na jedno mjesto. Znači na jedno mjesto i to ne izmišljamo mi, to je viđeno u Europi, u svijetu postoji. Znači da se to pokuša ne organizacijski, nego da se pokuša staviti na jedno mjesto da se olakša funkcioniranje službi itd. i obzirom na poziciju. Takva jedna, mi ga zovemo Centar zaštite spašavanja, radni naziv grada Pule i Istarske županije, biti će unutra smješteno 10 funkcija koje su, osim policije, da kažem. Evo, policija i vojska, oni neće biti tu. Regionalni centar za zaštitu i spašavanje bit će smješten između ulica Valmade, ceste prekomorskih brigada i Šandaljske ulice, odnosno na ledini preko puta zgrade Unilajna. Ukupna građevinska bruto površina zgrade centra bez otvorenih dijelova iznosit će nešto manje od 9000 kvadrata, od čega će 2/3 površine koristiti javna vatrogasna postrojba Pula. Dvadeseta natječajna izložba fotografija žena u organizaciji fotokluba Kolor postavljena je na Korzu. Žene su kao umjetnice u umjetnosti bile dugi niz stoljeća zanemarivane. Dakle, nisu imali pravo niti učešća, niti slikanja, niti izražavanja na bilo koji način. Fotografija je jedan od medija koji je to demokratizirao. I ja kao dobar poznavatelj fotografije mogu sasvim slobodno reći da su žene bolje fotografkinje nego muškarci. Ovogodišnja 20. jubilarna izložba žena najveća je do sada po učešću autorica i autora koji su poslali svoje fotografije. Ove godine imamo doslovce 99 autorica i autora koji su se u roku javili na ovu natječajnu izložbu sa preko 600 fotografija iz Hrvatske, Slovenije, Srbije i Bosne i Hercegovine. Selektorica izložbe je također žena, Ana Žanko, povjesničarka umjetnosti iz Sinja. Izložba sadrži i akt fotografije. Zaista mi je drago evo da na našem korzu, na našoj šetnici, žili kucavici grada, možemo u stvari vidjeti ove prekrasne fotografije koje pričaju temu žene, naravno povezane sa obilježavanjem 8. marta. Podsjetit ću da je cijeli niz aktivnosti vezan upravo za obilježavanje ovog značajnog datuma koji promovira ženska prava i mislim da smo tu uvijek vrlo jasnu poruku slali iz Rijeke vezanu za i borbu za ženska prava, ono što je do sada učinjeno, a i ono što treba učiniti u
budućnosti. Ja bih iskoristio ovu priliku da se zahvalim prije svega profesoru Rajku Đedoviću koji je prije 20 godina bio inicijator ove ideje. Ove godine imamo dvostruku proslavu. Sutra u 7 sati otvaramo jednu revijalnu izložbu koja će obuhvatiti pregled svih 20 godina ove izložbe. I to u novoj galeriji Pasaž fotokluba Kolor na adresi Križanićeva 1B. Ujedno će se održati i dodjela nagrada autorima pobjedničkih fotografija. Hrvatsko narodno kazalište Ivana Plemenitog Zajca najavilo je središnji koncert sezone. Koncertni svjetovi pod vodstvom maestra Vila Matvejeva na podi Zajca dolaze 11. ožujka. Riječki simfonijski orkestar izvešće tri svjetska klasika, Vatroslava Lisinskog, Feliksa Mendelsona i Vitolda Lutoslavskog. Na neki način spaja neka glazbena uzbuđenja koja su svima poznata, pritom mislim recimo na Lisinskog i Mendelsona, ali i izazove, a pritom mislim na Lutoslavskog. A izazovi su nešto što doista krasi ovo kazalište i što ga izdvaja možda iz drugih kulturnih institucija. Koncert započinje orkestralnom idilom Vatroslava Lisinskog pod nazivom Večer. Ove godine je između ostalog i 170 godina smrti Vatroslava Lisinskog. Pa mi se činilo ovoga pametnim podsjetiti se još jedanput da tog našeg velikog skladatelja, nažalost, nedovoljno prisutnog u našoj kulturnoj javnosti. Uz njega njegov suvremenik Felix Mendelssohn sa jednim od najpoznatijih violinskih koncerata i onda taj čudesni koncert koji ćemo čuti u Lutoslavskog. Publika će uživati u solističkom nastupu koncertnog majstora Finske nacionalne opere Juke Marjanin na violini koji će izvesti jedan od najcijenjenijih koncerata, Mendelssohnov koncert za violinu u E-molu. Vrhunac večeri je koncert za orkestar koji je donio međunarodnu slavu poljskom skladatelju Vitoldu Lutoslavskom. We now finally introduced this piece. I think it's probably for the first time for the city of Rijeka and the audience in Rijeka. It's very, very expressive, impressive, virtuosic piece, and it's going to display very well the virtuosity of the members of the orchestra. As it says, concerto, not for the soloist, but for the orchestra. So every single part of the orchestra will be able to display their skills in this piece. Koncertni svjetovi donose oko sat i pol glazbenog užitka u ponedjeljak od 19.30. Novigradski mališani dječjeg vrtića Tičići nedavno su bili u posjetu novootvorenom izložbenom prostoru posvećenom ribarskoj baštini gdje je kao glavni eksponat postavljena autentična novigradska batana. Pokazali smo im barke jer naravno da približimo tematiku tako malenoj dječici i moram priznati da su pokazali zavidno znanje o tematici ribarstva jer se pokazalo da je dosta njihovih tata, bratića, nonića upravo su ribari, tako da su jako, jako stručni u tome. A šta je ovo tu iza vas? Mreža. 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 A čemu služi mreža? Za šta se... Za ribe. Za loviti ribe. Samo ribe? Gdje A šta je ovo tu? Sidro. Sidro. Ja nisam. Je veliko ili malo sidro? Veliko. Veliko. Najzanimljive su definitivno makete barki. Ko što možete vidjeti tamo iza mene je maketa Trabakola koja zaista ima puno, puno detalja na sebi, tako da su gledali apsolutno svaku najmanju sitnicu i izrazili želju da budu ribari i moreplovci, tako da definitivno imamo talenata i u Novigradu. Ja volim najviše. Sidro ti je lijepo. A da nije crvena boja. Ja volim puno riba. Ja volim puno riba. I morske. Ja volim. A voliš jesti ribe? A ribe kako loviš? S ovom barkom? Sa nolićem.
Novi izložbeni prostor kreiran je kao multimedijalni prostor koji uz brojne eksponate i digitalnu projekciju vjerno prikazuje povijest ribarskog zanata u Novigradu. Ovo je tek prva faza u oblikovanju ovog prostora, obzirom da je u planu kontinuirano obogaćivanje sadržaja prostora dodatnim eksponatima i zanimljivim pričama novigradskih ribara, ističu iz gradske uprave. Već je dugogodišnja želja gradske uprave bila da se upravo sačuvaju svi predmeti, sve priče ribarske, upravo ta tradicija koja danas sutra kada ti naši stari ribari više ne budu s nama, da se i dalje to pamti i prenosi s koljena na koljeno. Definitivno sljedeći korak što se tiče ovog prostora nam je baš istraživanje tih priča novigradskih ribara, da to predstavimo, iskomuniciramo, izvučemo te nekakve interesantne crtice iz njihovih priča. Ima tu još čitav niz aktivnosti koje se mogu upotrijebiti, poput danas modernog storytellinga, poput baš priča i šetnje oko mandrača, ima tu još puno interesantnih lokacija koje se mogu oživjeti, koje se mogu valorizirati, tako da nam je to sve u nekakvom planu i povezati to s ovim prostorom. Uoči nedjeljne utakmice protiv Osijeka, danas na Rujevici konačno i sunce. Razgovaramo sa Stjepanom Radoljićem. Stjepane, dobar dan. Dobar dan. Evo za početak prvo, kako ozljeda ružno izgledalo ovu nedjelju? Pa jest upravo to ružno izgledalo, ali evo, hvala Bogu, nije došlo do nikakvog puknuća, niti je nateklo išta, tako da samo je udarac u pitanju i evo, jučer sam već počeo sa treninzima i dočekat ću spreman tu utakmicu u nedjelju. Evo, po izboru jednog sponzora i navijača proglašen si igračem mjeseca. Pa jest, vidio sam to, ništa, mogu se samo zahvaliti svim navijačima što su glasali za mene. Naravno, bilo je tu još izbora od ostalih kolega jer mislim da su svi u dobroj formi što pokazuju i rezultati. I ništa, nastavit ćemo dalje ovako raditi ja osobno, tako da ništa, hvala im još jednom puno. Od početka ovog drugog dijela sezone postao si standardan, najčešće u paru sa Nikom Galešićem, Niko zabija golove, dobro ste nekako kliknuli. Pa da, baš kad je krenula sezona, otkad je krenula sezona, dosta se izmijenila situacija jer doslovno svi dobro igramo, pogotovo nas četiri stopera i kogod dobije priliku iskoristi je. Tako isto na pripremama je došlo do ozljede Mitrovića i Dilavera. Tu smo skočili ja i Galešić i super smo odigrali i naravno oni su sad tu isto i bodre nas i daju nam savjete i naravno tu su da uskoče kad god treba. Stiže nam Osijek, ti si pravo jedno vrijeme u Osijeku, ali bez prave prilike. Sigurno jedan možda i dodatan motiv da pokažeš koliko su pogriješili. Jeste, bio sam u Osijeku također 2 godine i nisam baš ni igrao toliko. Odigrao sam na početku 2 utakmice u Europi, koliko se sjećam, i to je bilo to. Nakon toga sam bio u drugoj ekipi i da, sigurno će ovo biti još jedan motiv više za mene, da im dokažem da sam dobar igrač i da su pogriješili naravno što nisam igrao i naravno sad sam tu u Rijeci i da ću sve o sebe da u nedjelju upišemo nova 3 boda. Nakon 6-mjesečne posudbe u Širokom Brijegu, Radeljić je odličnim igrama privukao pozornost i povukao potez koji mu se višestruko isplatio. Nakon toga je stigao poziv Šerifa gdje sam proveo 2,5 godine i mogu reći da mi je to najbolje 2,5 godine u karijeri. Tu nosiš jedne lijepe uspomene za svakog igrača, mladog igrača. Nastupio si na Old Traffordu, na San Siru. Čuvao si Ronalda. Kako to izgleda? Pa da, bilo je tu stvarno dobrih utakmica. Bilo je protiv Manchestera, tad je bio još u Ligi prvaka Inter, Real, u Europi Sociedad i ko još. Ali stvarno, istrčati pred ne znam koliko je bilo 70-75 tisuća ljudi i igrati protiv takvih igrača je sigurno zapamtiti do kraja života i pričati djeci i svima. I sigurno da sam ponosan na to i naravno još mi je u planu odigrati takvih utakmica. Kako je bilo čuvati Cristiano Ronaldo? Pa bilo je dobro. Mislim,
nije se on toliko puno ni trudio protiv nas, jer valjda su očekivali da će pobijediti lagano i tako je bilo, ali sigurno čast čuvati takvog igrača, jedan od najboljih na svijetu i, ovaj, i naravno vidjelo se po pokretima, po primanju, tehnici da je razina više odnosno na druge igrače. Kako ti je u Rijeci? Došao si u Rijeku ovo ljeto, faza prilagodbe, sad si postao standardan, kakve su ti ambicije sa Rijekom? Da, ovdje sam već evo, više od pola godine, došao sam malo pred kraj priprema i sigurno da nisam bio na svojoj razini na početku. I sad sam prošao pripreme i sad sam dobro se osjećam i bitno je da se nastavi ovako, a u Rijeci mi je stvarno odlično, tu sam sa ženom i stvarno uživamo u Rijeci. Stvarno ima svega za obići i super je vrijeme za sad i stvarno odličan grad. Kakav je osjećaj igrati na Rujevici? Očekuje nas još jedna domaća utakmica, još jednom rasprodan stadion. Da, mogu reći da je stvarno predivan osjećaj, naravno kad su tribine pune, a što je čest slučaj ove sezone i mislim da su nam navijači naravno najveća snaga i sigurno naš 12. igrač. I naravno svaki igrač je tu da 100% kad vidi to, te navijače i to navijanje i sigurno da u budućnosti dok su oni tu da ćemo mi davati sve od sebe i da donesemo budu. Šta radiš krajem svibnja, tamo negdje 25.5? Da, pripremam se za posljednju utakmicu. Poslije utakmice? Pa ako Bog da slavlje neko.